suočeni sa fiskalnom konferencijom. Mi smo kao sisački laburisti poradili malo na računima za grijanje, gdje se još jedan pokazuje bezosjećajnost vladajućih elita, sinergija državnih, čak bi mogli reći vlasti i lokalnih u ovom slučaju, pa se dubioze i problemi koje u poslovanju gospodarski subjekti imaju prevaljuju bezobzirno na teret građana, najširu populaciju. Kolega Dalibor Trinić si je dao truda i ušao u problematiku i on će vam sada izložiti kako su tim pong igrama 37% pretvorili u gotovo pa 50% poskupljenja za naše građane. Izvolite. Hvala Ivica. Ovako, poskupljenje koje smo doživjeli zadnje vrijeme vezano za grijanje, vezano je za novi zakon o energiji u kojem se ovlasti o poskupljenju grijanja prebacuju na HERA. Do sada je lokalna samouprava imala ovlasti da analizira zahtjev i da stavi veto ukoliko smatra da zahtjev nije opravdan. Naravno, sve uz mišljenje HERA. Sad ovim novim zakonom HERA je postala glavna agencija koja odlučuje za ili protiv poskupljenja. Lokalna samouprava na prvi pogled izgleda da je izgubila ovlasti sa bilo kojim utjecajem na odluku o poskupljenju, međutim u zakonu koji je ostao vidjet ćemo da to nije tako. Evo kako se scenarij odigrava. 30. listopada HERA po novom zakonu koji je usvojen tjedan dana ranije donosi odluku za nekoliko gradova, između ostalog i Sisak, o poskupljenju energije za prosjek 37%. Izračun novih cijena grijanja je kompliciran. To se nalazi u HERA-inom tarifnom sustavu kojeg je ona odredila. Cijena se određuje na osnovu varijabilnih i fiksnih troškova. Postoji formula za maksimalno dozvoljeni profit koliki energetski subjekt, u ovom slučaju Toplinarstvo, može ostvariti sa zahtjevom za poskupljenje. S druge strane, energetski subjekt mora dostaviti hrpu materijala, rečeno rječnikom običnog građanina, više nego što treba vama kad podnosite projektni zahtjev za dječji doplatak. Između ostalog, moraju dostaviti troškove materijala, troškove tekućeg investicijskog održavanja, troškove osiguranja, trošak plaća radnika, ostale troškove poslovanja. U sve toj dokumentaciji, a vidi se u odluci HERA kojim je dobila povećanje, iz te dokumentacije HERA je ustanovila da, recimo, citiram, da energetski subjekt HEP Toplinarstvo d.o. u zahtjevu nije dostavio odgovarajuće financijsko izvješće za baznu 2011. godinu, zasebno grad Sisak. Dakle, bez kompletnog financijskog izvješća zahtjev je obrađivan, poslan, obrađivan i donešena je odluka. Zatim, udio varijabilnog troška u ukupnim troškovima manji je od udjela prihoda od isporučene toplinske energije u očekivanom ukupnom prihodu za 2012. Dakle, varijabilan trošak se pokriva sa prihodom od isporučene toplinske energije. Trošak je predstavljen sa postupom 64%, a prihod od toplinske energije 67%. Dakle, samom ovom raspodjelom su predvidjeli više zarade od prihoda prodaje toplinske energije nego koliko će utrošiti na proizvodnju te toplinske energije, naravno kroz trošak goriva. Dobili su samo opomenu od HERA da ne mogu subvencionirati trošak između različitih kategorije potrošnje. To možemo navesti kao drugu primjedbu iz HERA-ine odluke. Zatim, u dokumentaciji za poskupljenje grijanja energetski subjekt HEP Toplinarstvo iskazao je za 5 zaposlenih radnika u djelatnostima proizvodnje, distribucije i opskrbe toplinskom energijom trošak plaća radnika od 846.000 kuna. Dakle, 5 radnika 846.000 kuna. HERA je opet
vidjela tu neku nelogičnost i pošto im ovaj novi zakon omogućava da korigira. HERA ustanovljava da u zakonu nešto nije u redu, umjesto da vrati zahtjev natrag na dopunu da dodatno objašnjenja potraži, HERA sama odlučuje koliko taj trošak treba iznositi i za 5 zaposlenika oni spuštaju trošak plaća na 711.000 kuna. Zatim, iskazani troškovi vrijednosnog usklađivanja kratkotrajne imovine od 1.240.000 kuna. Dakle, HEP Toplinarstvo je pokušalo trošak od 1.240.000 predstaviti kao usklađivanje kratkotrajne imovine, a taj trošak je nastao zbog neplaćenih računa građana i poduzeća koji su se nagomilali zadnjih godina. Ne u jednoj godini, nego više godina. Dakle, 1.200.000 neplaćenih računa. HERA je taj iznos smanjila i rekla je da je iznos od 253.000 kuna opravdan jer predstavlju tušivi dio računa koji se mogu naplatiti, koji su već sudski dobiveni i trebaju se naplatiti kroz razne oblike zakona, ne od građana koji nemaju čega platiti, poduzeća koji su u stečaju i sl. Na kraju, po svim tim podacima koji su dostavljeni HERI, ispada da HEP Toplinarstvo Sisak tražio povećanje manje nego što je bilo dozvoljeno zakonom o tarifnom sustavu. Maksimalno su mogli tražiti povećanje prihoda 37 milijuna, oni su ovim korekcijama HERE dobili odobrenje za povećanje 20 milijuna kuna prihoda. I to povećanje konkretno na računima za vodu je podijeljeno po pojedinim tarifnim elementima, gdje je najviše poskupjelo je najviše stavka za kućanstva na centraliziranom toplinskom sustavu, i to stavka grijanja i potrošne tople vode. Konkretno u računima za 12. mjesec, pola 12. mjeseca, tarifni element grijanja sa 12 lipa poskupila je na 18 lipa, što predstavlja povećanje 50%. Isto tako, potrošna topla voda, stavka u računu za grijanje sa 12 lipa povećana je na 18 lipa, što predstavlja također 50% poskupljenja. Drugi tarifni element snage, to je poskupljenje sa 11 lipa na 13, što je neznatno i što u konačnici na kraju ruši ukupni prosjek povećanja. Kontaktirali smo i HERU i HEP Toplinarstvo. HEP Toplinarstvo se poziva na odluku HERE da mora poskupiti. HERA odgovara da je poskupilo zbog zahtjeva HEP Toplinarstva za povećanje prihoda 37%. I u cijeloj toj igri, igranja ping-ponga, poskupljenje se dogodilo, niko nije kriv, svi su prebacili odgovornost na druge. Oni koji su nešto mogli utjecati, javili su se priključenjem, recimo konkretno u ovim zakonima gdje se traže u zakonima gdje je objašnjen postupak podnošenja prijedloga za određivanje visine tarifnih stavki, gdje je navedeno da energetski subjekt dužan dostaviti matricu tarifnih modela, postupak promjene tarifnih stavki, financijsko izvješće, tehničko-ekonomske podatke, broj kupaca, grijana površina, izmjeren količine svoje toplinske energije. Pod stavkom G stoji i ostale podatke na zahtjev predstavničkog tijela jedinice lokalne samouprave. U istom članku stavak 6 stoji na zahtjev predstavničkog tijela jedinice lokalne samouprave ili agencije. Energetski subjekt je dužan dostaviti druge podatke, informacije potrebne za određivanje visine tarifnih stavki te omogućiti uvid u investicijsko-tehničku dokumentaciju kod planiranja realizacije projekta izgradnje ili rekonstrukcije. Dakle, lokalna samouprava je mogla
sudjelovati u analizu tog zahtjeva, revidirati ta financijska izvješća i postaviti neka pitanja koja bi bila konkretna od općenitog priopćavanja za javnost. U oba zakona postoje i kazneni dio gdje stoji da citiram, novčanom kaznom u iznosu 5.000 do 60.000 kaznit će se energetski subjekt koji ne dopušta nadležnim tijelima obavljanje nadzora ili ne pruža istinite podatke potrebne za obavljanje nadzora. Dakle, samo za vjerodostojnost ovih podataka neko bi mogao i trebao odgovarati, a kada bi se to dogodilo, onda bi bilo upitno i ova odluka o poskupljenju grijanja. Dakle, se to ne dira, poskupljenje se dogodilo od 37 za javnost, za realnost je to između blizu 50%. Za stan konkretni po 60 kvadrata, na što se poziva Toplinarstvo Sisak, koji su baš za stan 60 kvadrata definirali prosječno povećanje od 37%. Moj stan 60 kvadrata ima povećanje 42% na prvom računu za grijanje s novom cijenom. To sam napravio baš usporedu u tablici. Mogu dati vam ovaj jedan primjer, da ću kopirati to ponovno za sebe. Ja nadam da sam uspio objasniti najbrže što mogu, o čemu se radi, o kojim zakonima se može raspravljati i mogle se poduzeti neke akcije da do poskupljenja ne dogodi se da se prvo isprave nepravilnosti koje se događaju u ovom energetskom subjektu uvijek onda ići na neku zadiranje četvrti građana. Ivice, evo, privodimo kraju ovaj naš dio iscrpnih podataka, ulaza u analize i još jedan naglašavam, iako su računi već stigli, ljudi plaćaju, mi nismo mogli ne reagirati kad smo vidjeli da se tu radi o svojevrsnom neozbiljnom pristupu gdje se baš bezobrazno na teret građana svaljuju svi mogući troškovi, gdje se nepotpunim podacima barata, a zakonom je predviđena i zaprečena i novčana kazna za takve situacije. Sve se to nije dogodilo, jedino su računi povećani i to puno više nego što je objavljivano, 37% stigne na naplatu i građani moraju to izrealizirati. Može jedno drugo pitanje. Hoće li vaša podružnica imati svog kandidata za gradonačelnika i hoće li stupati u predizborne koalicije s bilo kojim strankama, listama, odnosno kako će ići u lokalne izbore? Što se tiče gradonačelnika, mi na to pitanju još uvijek pokušavamo naći najbolju moguću soluciju koja bi garantirala na neki način da će se u ovom gradu stvari pomicati u pozitivnom smjeru, tako da to još nije definirano. Što se tiče koalicije, definitivno je odluka izvršnog odbora, našeg ogranka, a po preporuci iz predsjedništva stranke, odnosno nacionalnog vijeća, da idemo samostalno. I građani koji će za nas glasiti znati će kome će dati glas, obzirom da se već neki politički bude rečno konglomerati složili na ovoj našoj lokalnoj sceni. Kako komentirate da je polagano nastajanje dva bloka, jedan lijevi i jedan desni u Svisku? Pa naš sad laborista u odnosu, dakle, da li se vi osjećate u centru, u desnom centru ili malo u lijevom centru? Pa mi smo svjesni da se radi sada o predstojećim lokalnim izborima. I nas zabrinjava što se ti lokalni izbori u predkampanji, a vjerojatno će biti u kampanji kao i dosadašnjima, koncentriraju na neka ideološka pitanja, a ne na komunalni pristup. Jer najveći dio iz domena lokalne samouprave je upravo na komunalnim
pitanje o uređenju grada na vrtićima, predškolskom odgoju, osnovnoškolskom odgoju. O tome se puno ne priča. I ide se na crveno-crne varijante, što nama nikako nije drago. Naši građani će s naše strane biti upravo kroz predkampanju i kampanju upozoriti na taj aspekt. Radi se o rješenjima za bolji život i uvjete u gradu, a ne o ideologijama. Mi se tu ne nalazimo ni lijevo, ni desno. Mi smo tu u koaliciji, pokušat ćemo stvoriti koaliciju sa građanima. Kad ćete izaći sa svojim izvornim vlastnim programom, izvornim programom? Pa, najvjerojatnije početkom 3. mjeseca ožujka. Sad su u fazi lista za gradsko vijeće, mi ćemo se koncentrirati svakako na taj posao, jer u predstavničkom tijelu leži puno moći i mi ćemo na tom planu dosta raditi. Zahvaljujem na to.